Kada je tamo kao 10-godišnjak, 11-godišnjak počeo s natjecanjima, bio je najmlađi hrvatski motociklista. A zadnjih nekoliko sezona prometnuo se u uvjerljivo najboljeg hrvatskog motociklistu u cestovnom natjecanju, koje se uspješno dokazuje i u njemačkom prvenstvu i postavlja neke nove domete, što još nije uspjelo motociklistima s ovih prostora. Priveli smo pred naš mikrofon Novomarovčanina Martina Vugrinca, koji je s nama podijelio svoje dojmove o netom završenoj sezoni. Martine, iza vas još jedna odlična sezona u kojoj ste postali ponovno neke nove domete. Prije svega to se odnosi na treće mjesto u ukupnom poretku IDM-a njemačkog prvenstva. Pa kako vi ocjenjujete ono što ste napravili u ovoj sezoni? Pa evo, drago mi je. Da, imali smo još jednu uspješnu sezonu koja nije tekla baš tako glatko kako rezultati na kraju i govore. Cilj ove godine nam je bio završiti u top 5 u IDM-u, jer smo prošle godine prvi put pokušali završiti cijelu sezonu, ali pošto smo vozili dva paralelna prvenstva, pola utrka nisam vozio radi ozljeda, neke radi financija i slično. I za ove godine smo si zadali cilj, ok, fokusirat ćemo se samo na IDM. Odradili smo i dvije ili tri utrke, to jest tri utrke Alpe Adria, ali čisto radi treninga. I jednostavno taj top 5 nam je cijelo vrijeme bio u glavi. Sezona nije počela ni najmanje bajno, na prvoj trci sam pao, na drugoj trci sam završio četvrti. Ali vidio sam da se mogu boriti u vrhu i da mogu biti konkurentan. No još od prošle godine mi se cijelo vrijeme vrtio film u glavi. Tri ili četiri puta sam došao na četvrto mjesto i nikako da ostvarim taj prvi podijum. Nikako. I s početka sezone mi je to bio određeni pritisak. Trebam uzeti taj prvi pehar u Njemačkoj. I kada je to došlo na utrci u Oschersleben, to je bio drugi trkači vikend, kao da je nekako određeni teret spao s mene i postalo je sve nekako lakše. I nakon toga su se zaredala i dva podijuma u Švajcu, pa odmah sljedeći vikend dva podijuma u Mostu. I jednostavno su svi, ne samo ja, nego i svi oko mene, a i ljudi u Njemačkoj tamo za koje smo bili više manje anonimni, saznali ko je Spider Martin i tko je Union Racing Team, tako da sam ne samo s rezultatom, nego i s tim statusom koji sam stekao jako zadovoljan. To prvo postolje onako podiglo samopouzdanje, da, dalo vjetar u leđa. Definitivno je podiglo samopouzdanje, jer iako je to sport u kojem trebate baš biti dosta psihički jak i imati samopouzdanje u sebe, svako je čovjek i svako ponekad sumnja u svoje sposobnosti, a to mi je dao jednu potvrdu da ja to zaista mogu i da nije neizbježno kako što izgleda. Koje utrke bi možda izdvojili, naravno s ovu prvu na kojoj ste se dočepali prvog pehara, koje bi još trebalo izdvojiti i gdje ste odradili baš onako dobar posao? Pa svakako bi izdvojio utrku u Mostu, jer je to bio jedan od najzanimljivijih vikenda ove sezone. Možda čak i jedan od najzanimljivijih vikenda moje karijere do sada, jer imao sam jako loše kvalifikacijsko vrijeme. Bili su promijenjeni vremenski uvjeti, znači kiša i suho, i spletom nesretnih okolnosti morao sam startati sa 18. pozicije. To zvuči sad jako loše, ali nas je na gridu bilo 36, znači negdje u sredini grida, ali obično se ne dešava da ljudi s 18. pozicije završe u načelu utrke. No, međutim, ja sam se nekako sabrao u glavi, dogovorio sam sa sobom i napravio plan da završim na postolju. Gledao sam noć prije utrke, sam gledao u podijum i rekao sam, ma ti to možeš. I svima je to izgledalo onak ludo, jer govorili su mi da ne napravim ništa ne proračunato i tako, ali jednostavno osjećao sam da mogu i na kraju krajeva uspio sam i na prvoj i na drugoj trci izvući treće mjesto, znači podijum, što je bilo, ja mislim da je bolje bilo to treće mjesto s 18. nego da sam pobijedio sa prvog mjesta, prvog startne pozicije, tako da definitivno bi izdvojio taj vikend u Mostu. Nakon dvije uzastopne titule prvaka Alpe Adria Kupa, ove sezone, kao što ste istaknuli, stavili to natjecanje malo po strani. Poslužio vam je zapravo kao dobar trening, kao dobar test za njemačko prvenstvo. Da, pa definitivno. Mislim, Alpe Adria je i dalje jedno od najjačih prvenstva koje se može voziti s ovih prostora, gledano i financijski, gledano i na kraju prostorno, jer na utrke IDM-a se stvarno mora putovati po nekoliko tisuća kilometara, ali jednostavno, uvidjeli smo da ovdje više nema napreka na mene. Ostvario sam dva prva mjesta, tj. Postao sam prvak dvije godine za redom i trebali smo nešto veće, neki veći izazov. To smo našli u Njemačkoj, jer
kako je motorsport drugačije koncipiran. Na primjer, španjolsko, talijansko, njemačko prvenstvo, bez obzira što su državna, su jedno od najjačih u Europi. I odmah iznad njih se nalazi World Superbike i MotoGP svjetsko prvenstvo, znači dva svjetska prvenstva. I mislim da je ovo pravo prvenstvo u kojem ja mogu razviti svoje vještine, a isto tako i u kojima će moje rezultate popratiti ljudi koji mogu izgurati tu priču za dalje. U svakom slučaju, ove sezone je napravljen iskorak u svim segmentima. Da, u svim segmentima, ne samo što se tiče rezultata, nego što se tiče i profesionalnosti, a i brojnosti tima. Ono što je nama najviše padalo na teret, znači dosta posla, mislim, još uvijek glavninu posla odrađujemo moj otac Ivica i ja, kao i obično, ali dosta poslova je prošlo i na gospodina Borisa Hercega, koji nam pomaže baš oko tog logističkog dijela i organizacije, i doveli smo jednu inovaciju, znači novi mehaničar je u timu, što je za nas još bila nepoznanica. Tata je uvijek, obično tata i ja smo šarafali po motoru, sada ja moram malo manje, tako da je gospodin Frank Horholt došao na mjesto mehaničara. I evo, malo po malo, nikako nije lagano, to definitivno, mada tako zvuči, ali malo po malo ide sve na svoje mjesto. I dalje vozite za privatni tim, ali kako su vas prihvatili Njemci, kako vas zovu? Spider Martin, to znaju reći, što kažu, kako izgovaraju prezime? Da, jako čudno, ne mogu izgovoriti moje prezime, pa onda svi govore Vugrineć, kao sa Č na kraju. Pa ali sam, znaju ko je mali Vugrineć sad. Definitivno, mene je čak to postalo simpatično, jer kad me zovu na podijum, onda onak se glasno ori Vugrineć, pa mi je to u jednu ruku i simpatično, ali definitivno znaju ko je Spider Martin, jer dizajn i cijela ta gestikulacija oko toga je veoma prepoznatljiva i atraktivna. I reagiraju jako dobro. Ono što je meni bilo najprijatnije iznenađenje je da, za razliku od ovdje, puno više cijene svoje heroje i oni koji daju sve za to što vole. Ovdje je to nekako, ok, kad uspiješ, prvo te svi pljuju, onda te svi hvala, ali drugačije je nekako to odnos prema tome. Gore, nekako kad dođem, bez obzira što sam ja sad, ne znam, treći ili da ja završim sedmi, ok, ti voziš motor, ti riskiraš svoju glavu za toga i ti si naš heroj i daj da se poslikamo s tobom, tako da to mi je stvarno ugodno iznenađenje. Prvi ste s ovih prostora, ako se ne varam, koji ste došli do ovih vrijednih rezultata? Da, par dečke još pokušalo voziti, ali ne u klasama, nego jednostavno u kupovima koji gostuju zajedno sa IDM-om, ali niko se nije ukušao u prvoj sezoni, a kamoli ostvario takve rezultate, tako da možemo reći da smo i tu postavili korake za neke buduće generacije. Od malena ste zapravo vi pokazivali da ste spremni za velike stvari. Tata je glavni krivac kad ste prvi put sjeli na motor. Koliko ste godina imali? Možda niste mogli, znali ni hodati, ali ste već znali voziti motor, tak bi otprilike mogli reći. Pa da, gledajte, veliki dio toga je definitivno, mislim, neosporno da ja imam talenta za to, ali talent je samo jedan preduvjet da biste ostvarili nešto, a rad i sve ostalo je drugo. Znači, bez rada nema ničega i moj tata i ja se puno previše odričemo za sve što radimo i naporno treniram, i ne samo trenizi koje obavlja svoj sportaš, nego radim i obaveze oko medija, znači PR. Tu mi također pomaže, ne samo da mi pomaže, nego ja više pomažem svojem ocu, tako da to je jedna cjelokupna priča i definitivno nije lagano, jer mislim, na kraju krajeva, da je lagano, ne bismo mi bili prvi u ovome svemu što radimo. Tako da stvarno to je kruh sa 7 kora, tako se kaže, i sve što izgleda izvana blještavo i sjajno je, kao i u slučaju Kostelića, sve to ima drugu stranu medalje. Uz Martina zasluge za sve njegove uspjehe idu i ocu Ivici, velikom poznavatelju i zaljubljeniku u motosport. Da čujemo, tata Ivica, kako vi ocjenjujete Martinovu sezonu i koliko je vama to sve teško gleda sa strane? U principu, pa nije lako, to mi je sve teže i teže, jer su trke sve jače i jače, konkurencija je sve jače i jače, bez obzira kad ja imam drugi pogled na to sve skupa od Martina, on to dosta skromno gleda, međutim ovo ponovo kad je sad napravili, ja bi izjednačil uspjehu kao kad je uspio na audiciji za MotoGP. Znači, teže nam je bilo proći audiciju nego cijelo to prvenstvo izvoziti. Iz današnje strane velim da smo imali malo jaču podršku od naših institucija, malo više novaca, da se to malo bolje angažiralo, Martin bi ostal tam. Tako da ovo je ravno tome, možda čak i jače. Alpe Adrije, dovezali bi se na to kao on pričao, Alpe Adrije su najjače prvenstvo u našem okolišu i to je, znači, bez podcjenjivanja, veoma jako i dobro organizirano prvenstvo. Međutim, kad odete korak dalje, vidite u biti koliko je to je prošlo iza nas. Znači, to smo odradili, točka, povratak na to bi bilo, ne znam, ono, stapkanje u mjestu, zato jer primjerice financije, stalno spominjamo te financije.
financije koje su nam prije 2 godine bile neuhvatljive za Alpe Adriju izgurati do kraja, sad su mi u najmanju ruku nisu smiješna, ali oni ja to možemo odraditi bez da se puno trudimo. Znači prijavimo se iduće godine za Alpe Adriju i sad je riješena financija. Dok recimo sad imamo osnovni kostur napravljeni zahvaljujući timu koji se proširio, za start u IDM, ali daleko je to od toga kaj nam treba zauzeti, naravno prvenstvo. Mi smo jedini privatnici koji osvajaju podijume. Znači u boksovima mi imamo svoj boks, naš boks, vidjeli se i na slikama i tak. To izgleda veoma profesionalno i veoma onak, ne zvuči kao da smo malo budžetni tim, ali mi smo i dalje low budget tim. Samo kad smo skromni pa odrađujemo te poslove sa puno manje sredstava nego ovoga. Nama ništa ne smeta, znači Martinu sve odgovara. Bitno da imamo, mi moramo imati nove gume, konkurentan motor, više manje. On nema najbolji motor, ali ima sigurno motor u top 5 spremljenih. Rekli ste u uvodu, sve veća konkurencija, sve veća brzina, ali Martin je sve veći i veći dečko. A gledajte, ja to gledam ovak, možda je to nerealno, zato kao je moja, ali uvijek sam, slika koju sam ja vidjel, uvijek je ta slika vrlo brzo došla na naše TV ekrane. Znači ja, do prije godinu i pol dana, ja sam znao da ćemo voziti svjetsko prvenstvo i to nas može samo neimaština spriječiti, znači ako ne uspijemo zatvoriti financijsku konstrukciju. Do sad smo uvijek to nekako uspijevali. Normalno, veća stepenica, veći su zahtjevi. Međutim, mene ljudi, ne koji su u našem timu, nego oni koji bi htjeli da Martin vozi za njih, su me i uvjerili i ja sam vidio da on ima potencijala ne da vozi svjetsko prvenstvo, nego da bude prvak svijeta. Ja sam počeo sanjati o tome da mi možemo biti prvaci svijeta. A ja kad imam viziju i kad sanjam, evo naježio sam se, to se relativno vrlo brzo i ostvari. Znači jedina prepreka je taj novac koji mislim da niti ne bude. Sad smo napravili, to sad izlazi u javnost, znači MGM se zove tim, to je direktan Yamaha Deutschland, Njemačka je zemlja s 80 milijuna stanovnika, ogroman novac se tu vrti. To je biznis i ja mislim da oni imaju planove s Martinom, za sad idemo kao privatnici dalje, ali na dobrom smo putu. A jačina konkurencije, čisto prvenstvo u kojem smo do sad bili Alpe Adria, jedno 17 vozača iz IDM-a u njegovoj klasi moglo bi pobijediti na trci Alpe Adrije. Dok bi na trci IDM-a mogli pobijediti iz Alpe Adrije jedino Martin i ovaj dečko Mađar s kojim je se ove godine vozil, Richie Bodis, koji je klasa za sebe, ali jednostavno stagnira u toj Alpe Adrije, jer dok njega nema na trkama, Martinu je dosadno. Hu preselili u Njemačku, tu vidite za sada svoju budućnost, kakvi su dalje planovi? Iskreno, ja svoju budućnost ne vidim sad konkretno u Njemačkoj i definitivno ne vidim svoju budućnost tu, jer za ovaj sport jednostavno nema sluha kod nas. Ja svoju budućnost vidim negdje drugdje. Bila to Njemačka, bila to, ne znam, Amerika, Engleska, nebitno, ali mislim da smo na pravom putu i da smo sad konačno izašli van ovih naših okvira i da smo jednostavno na pravom mjestu, jer gore sad, da, preselili smo se i trenutno sad živimo u Njemačkoj i gore se stvari dešavaju, nije mrtvo kao kod nas i to je ono što mi prija. Sad kako će se stvari razvijati u narednih par godina, naravno ovisi rezultatima, ovisi nešto i o sreći, uvelike ovisi o financijama, tako da vidjet ćemo. U svakom slučaju MotoGP je konačni cilj, kakav je put? MotoGP je od uvijek bio moj primarni cilj, ali baš sam neki dan dao intervju za radio Novi Marof. To je još uvijek, nažalost, na moju žalost, daleko. Ono što je veoma bliže je svjetsko prvenstvo ili World Superbike. Nekad se dešavaju transferi iz World Superbike u MotoGP, ali nije tako često. No, međutim, i to bi bilo naravno daleko od svega što je bilo ko se ovih prostora postigao. Ali ja sam taj tip čovjeka koji ne odustaje i ima jedan cilj i ide prema tome. Tako da vidjet ćemo što i kako. Uvjeren sam da u pravim uvjetima i s pravom prilikom mogu voziti GP, a sad da li ću dobiti tu priliku i da li će se uvjeti i zvijezde posložiti, to ne znam. To je dugoročni cilj, kratkoročni za sljedeću sezonu? A kratkoročni cilj je definitivno osvojiti IDM, znači tu gdje smo postavili dobre temelje, to sad moramo završiti, izgraditi jednu lijepu veliku kuću i od tada pokušati krenuti u svjetsko prvenstvo. Naravno, napominjem, sve ovisi o financija, ali nekakav plan nam je da već sljedeće godine gostujemo na jednoj od utrka svjetskog prvenstva i da mi vidimo kako to izgleda tamo, ali i da vide tko smo mi.
Nažalost, za tu trku moramo pripremiti apsolutno drugi motor jer su reglamenti skroz drugačiji, tako da to sve košta izvjesnu svotu novaca, ali mislim da ćemo uspjeti to nekako posložiti. Hvala puno na razgovoru i sretno dalje. Hvala vama i pratite i dalje VTV, pa se vidimo.